Jeste li ikad čuli za Vidu Pavlović? Ova žena je živjela pravu bajku, ali s tužnim krajem. Rođena u siromašnoj romskoj obitelji, Vida je od malih nogu pjevala na vašarima. Sa samo 14 godina krenula je u ozbiljnu glazbenu karijeru. Njezin glas pun emocija osvojio je srca publike. Hitovi poput Dođi da ostarimo zajedno postali su bezvremenske pjesme. Ali iza kulisa Vida se borila s teškoćama. Unatoč slavi živjela je skromno i pjevala iz srca. Nažalost, posljednje godine provela je u siromaštvu i bolesti. Preminula je 2005. ali njezine pjesme i danas diraju duše. Vida Pavlović je dokaz da se veliki umjetnici rađaju iz boli i da prava emocija u pjesmi nikada ne umire. Njezin glas će zauvijek živjeti u srcima ljudi.